kao što znate, vlada je uputila novi paket porezne reforme. Međutim, paket porezne reforme, pogotovo u dijelu koji se odnosi na zakon o porezu na dohodak, smatramo izuzetno lošim. Hrvatsko društvo se zadnjih godina susreće sa porastom nejednakosti. Prije svega ekonomske nejednakosti. A ekonomska nejednakost, kao što su mnoga sociološka istraživanja pokazala, često je u korijenu radikalizacije društva. Zbog čega? Zato što oni koji su siromašni, porastom ekonomske nejednakosti postaju još i siromašniji. Nažalost, vlada Republike Hrvatske ne samo da ne radi ništa po pitanju smanjenja te ekonomske nejednakosti, već ovakvim prijedlozima zakona, kao što je izmjena zakona o porezu na dohodak, drastično povećava postojeću nejednakost. Iz čega se to vidi? Iz činjenice da oni koji imaju prosječnu ili ispodprosječnu plaću u Republici Hrvatskoj, ovom poreznom reformom neće dobiti ništa ili tek neke sitnice. S druge strane, oni koji imaju iznadprosječnu plaću, 2-3 puta veću od prosjeka Republike Hrvatske, osjetit će i to vrlo intenzivno porast svojih primanja. Upravo zbog načina na koji je vlada koncipirala ovu poreznu reformu. Da to pokažem slikovito. Oni koji imaju plaću primjerice između 5 i 6 tisuća kuna, dobit će 50 do 100 kuna poreznom reformom. S druge strane, oni koji imaju plaću, kao što su primjerice dužnosnička plaća, 16, 17, 18, 20 ili više tisuća kuna, dobit će i 1000 kuna. A onima koji imaju plaću od 30 i 40 tisuća kuna, da ne govorim. Njima će iznos koji se ostavlja poreznom reformom drastično rasti. Na taj način, vlada s jedne strane potiče rast nejednakosti u društvu, a s druge strane, tijela javne vlasti, prije svega jedinice lokalne samouprave, ostavlja bez novca koji u vrijeme gospodarske krize je nužno potreban za održanje zdravstvenih, obrazovnih i socijalnih programa. Dva su modela kako povećati plaće u Republici Hrvatskoj. Ne postoji treći, samo su dva modela. HDZ se odlučio za model smanjivanja stopa sa 36 na 30, 24, 20 i 12, 10, znači na ove tri stope. Dok SDP predlaže drugi model, koji je puno ravnopravniji, koji predstavlja pravu suštinsku reformu gdje će građani osjetiti na svojim plaćama dodatni dohodak, a to je povećanje neoporezivog dijela dohotka ili povećanje osobnog odbitka sa 4000 na 5000 kuna. Taj model koji SDP predlaže je puno pravedniji. Zašto? Zato što građani koji imaju 5000 kuna, 6000 kuna i onaj građanin koji ima 20000 kuna imat će skoro isto povećanje plaće. Znači onaj koji ima 5 i 6000 kuna i onaj koji ima 20000 kuna očekava povećanje od negdje oko 250 kuna. Ovim modelom koji vlada predlaže je da građanin koji ima 5000 kuna ima 50 kuna povećanje, a onaj koji ima 20000 kuna ima 1000 kuna povećanje.